Upoznajte Ivana i Mariju, brata i sestru koji si upravo pripremaju marendu za školu. Ivanu se žuri i nije pažljiv pa sav otpad baca u istu kantu za smeće. Iako ga sestra upozorava da će tako plastika, staklo i drugi otpad završiti zajedno na odlagalištu, Ivan ne misli da je to tako važno. Ali Marija je u pravu, otpad je potrebno razvrstavati. Činjenica je da na odlagalištu završi čak 80% otpada i da su odlagališta izvor onečišćenja zraka, podzemnih voda i okoliša. Ivan to možda još uvijek ne zna, ali plastičnim bocama potrebno je i do 500 godina da se razgrade, limenkama za piće preko 200 godina, plastičnom priboru 100 do 1000 godina, dječjim pelenama 450 godina, a staklenim bocama čak do 4000 godina. Stoga je jako važno ispravno razvrstavati otpad u svakom domaćinstvu, jer ako se otpad ispravno razvrstava, onda umjesto na zajedničkom odlagalištu završava u reciklažnom dvorištu, gdje može postati sirovina za nove proizvode. Tako primjerice stare plastične boce mogu biti reciklirane u novu plastičnu ambalažu, umjesto da idućih 500 godina zagađuju okoliš. Od starog stakla mogu se proizvesti novi stakleni proizvodi. Stara odbačena odjeća može se ponovno iskoristiti. Odbačeni električni uređaj iskoristiti za rezervne dijelove, a stari namještaj obnoviti i ponovno iskoristiti. Vi imate najvažniju ulogu u odvojenom prikupljanju otpada. Reciklažno dvorište služi kao poveznica kojom se osigurava veza između građana, ovlaštenih sakupljača i ovlaštenih obrađivača otpada. Vjerujemo da je sad i Ivanu jasno zašto je važno odvajati otpad i paziti da različite vrste otpada bacamo u različite kante. Priroda će nam biti zahvalna, a i buduće generacije također, jer će odrastati u čistijem i zdravijem okolišu. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Kohezijskog fonda u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija 2014-2020.